Dobar večer, poštovani gledatelji. Ovo je dnevnik televizije Herceg Bosne. Evo što donosimo. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zrakoplovom doputovao u Mostar. Nakon više od 30 godina uspostavljena izravna zračna linija s Beogradom. Kako izaći iz političke krize u Bosni i Hercegovini bila jedna od tema na danas održanoj sjednici predsjedništva HDZ-a BiH. O situaciji na Bliskom istoku razgovaramo s veleposlanicom Izraela u Bosni i Hercegovini, njenom ekscelencijom Galit Peleg. Obilježen zločin koji su počinili pripadnici armije BiH nad Hrvatima Zenice. Sutra se otvara 25. po redu sajam gospodarstva u Mostaru. I ove godine samu manifestaciju prate brojni drugi događaji. Više zna kolega Goran Kutle koji se nalazi na Mostarskoj šetnici ispred zgrade predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine. Gorane, zašto si baš na toj lokaciji? Pa evo, mi smo na ovoj, pozdrav Damire i naravno pozdrav svim našim gledateljima, mi smo na ovoj lokaciji gdje se treba održati sastanak lidera vladajuće koalicije između Dragana Čovića, Milorada Dodika i Nermina Nikšića. Na sastanku su bili izgleda samo Nikšić i Čović, Milorad Dodik se nije pojavio, pa je sastanak otkazan. Pretpostavljamo da su teme razgovora trebale biti aktualna politička kriza u državnoj vlasti, međutim, izgleda da do dogovora još uvijek neće doći, pitanje je i kada, tako da ovaj sastanak je otkazan, ali svakako i izaslanstva Nermina Nikšića i predstavnika stranaka Trojke, ali i Milorada Dodika očekuju se sutra na Mostarskom sajmu. Gorane, evo ovaj sastanak, kažeš, nije održan, međutim u Mostaru je već bilo političkih sastanaka na visokoj razini. U Mostar je zrakoplovom došao i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Da, tako je, Damire. Obično, kao i svake godine, Mostarski sajam gospodarstva prate i brojne druge, rekao bi, političke konotacije i brojni politički sastanci, kako službeni, tako i oni na marginama. Tako je danas u Mostar sletio predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, kao što si rekao, sa svojim brojnim izaslanstvom. Dočekali su ga na Mostarskoj zračnoj luci predsjedateljica vijeća ministara Borjana Krišto i zamjenik predsjedatelja za Doma naroda državnog parlamenta Dragan Čović, predsjednik HDZ-a i HNS-a. Nakon toga održan je i njihov međusobni sastanak, a povod dolaska Aleksandra Vučića je službeno otvaranje zrakoplovne linije između Beograda i Mostara, što smo danas oko toga zabilježili. Pogledajmo u idućem prilogu. Nakon više od tri desetljeća od danas su službeno uspostavljeni redovni letovi između Mostara i Beograda. U Mostarsku zračnu luku iz Beograda je sletio avion kompanije Air Serbia, a prvim letom zajedno s izaslanstvom stigao je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Dočekali su ga predsjednik HDZ-a i HNS-a BiH Dragan Čović i predsjedateljica vijeća ministara BiH Borjana Krišto. Danas smo se skupili povodom evo službenog otvorenja ove zračne linije između Beograda i Mostara, ali ja bih željela podsjetiti da smo predsjednik Vučić i ja već prije tri mjeseca u Davosu, na ekonomskom forumu u Davosu, razgovarali o tome kada bi službeno zapravo započela ova linija Beograd-Mostar. I evo, doista, danas smo tu, sretni smo svi zajedno da svjedočimo o otvaranju ove linije. Vjerujem da je to izuzetna prilika ne samo za turizam, već i za mnogo više posla koje ćemo da napravimo. Ponosan sam na činjenicu da smo ovaj dogovor napravili pre nekoliko mjeseci i da smo dogovori rokove poštovali. Borjana, veoma mi je važno. Hoću, Dragane, tebi da se zahvalim na izuzetnom gostoprimstvu, na tome što si uvijek vodio računa i da se ne pravim ja blesa, sad mi kao persiramo jedan drugom, ne persiramo već 10 godina. Dakle,
Hvala na svemu, hvala na gostoprimstvu, hvala na tome što se ovdje osjećamo kao kod svoje kuće, kao što i tebi, Borjani, i svim drugim našim gostima želimo da kad god dođete u Beograd, Novi Sad, bilo koji drugi grad, da se osjećate kao kod svoje kuće. Istaknuto je kako ova zračna linija ima višestruki značaj kako za Mostar, tako i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Preko Beograda Mostar se povezao s više od 80% svjetskih destinacija. Stvarno sam srećan zato što mislim da ovo od velikog značaja stvar za Mostar i Beograd, za Bosnu i Hercegovinu, za Srbiju i za povezivanje svih naših naroda. Kada to kažem, želim običnim ljudima, običnom narodu da kažem, svima koji žive i u Beogradu i u Mostaru, ali i drugde u Srbiji i Bosni i Hercegovini, da povratna karta Beograd-Mostar avionom koji leti 40 minuta ima 108 mesta u tom avionu koji će da leti 3 puta nedeljno, a mi verujemo da će doći trenutak kada će da leti 7 puta nedeljno. Dakle, ta karta, cena karte biće vrlo pristupačna, 104 evra je povratna karta, dakle, ne postoji automobil koji možete da idete da potrošite manje, a da ne kažem da ćete uštediti nekih 12 do 13 sati svakako puta. Zna, zapravo dok još linije nisu i otvorene, informirana sam kako je već u ovom trenutku prodano već preko 2000 karata ovih linija, što doista govori o značaju ove linije. I ona ima značaj, ja bih rekla, i odnosi se kako na turistički segment, tako i na poslovni, odnosno gospodarski. I upravo ovo prvo službeno otvorenje smo i vezali pred otvaranje 25. međunarodnog, odnosno na neki način jubilarnog sajma gospodarstva ovdje u Mostaru. A na sajmu će sudjelovati i Aleksandar Vučić. Zato sam zadovoljan što ćemo još jednom prisustvovati velikom sajmu privrede koji se održava ovdje u Mostaru. Prosto to je za nas izuzetno važan događaj. Čestitam organizatorima, čestitam našim prijateljima na tome što tu tradiciju održavaju i čuvaju. A mi u duhu partnerskih odnosa ćemo nastaviti da razvijamo saradnju. Inače, letovi između Mostara i Beograda i obratno bit će realizirani ponedjeljkom, petkom i nedjeljom. Polijetanje iz Beograda bit će u 13:35, dok će polijetanje iz Mostara biti u 15:10. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, Goran, evo, stigao je u Mostar. Bio je najavljen i dolazak predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića. Je li on došao u grad na Neretvi? Koje su zadnje informacije? Pa evo, Damire, prema posljednjim informacijama s kojima raspolažemo, predsjednik Vlade Republike Hrvatske potvrdio je svoj dolazak na otvaranje sajma gospodarstva u Mostaru, čiji je Republika Hrvatska ujedno zemlja partner. Njegov dolazak se očekuje rano ujutro sutra, iako je postala mogućnost čak i večeras, ali izgleda da će to biti ujutro. Dodajemo da će se večeras održati i zajednička večera izaslanstava Srbije, BiH i brojnih drugih dužnosnika. Što se tiče Andreja Plenkovića, dakle, on je potvrdio svoj dolazak, iako se ovih dana, kao što znamo, održavaju i parlamentarni izbori u Republici Hrvatskoj. Dakle, on će boraviti sutra i ujedno bi trebao otvoriti Mostarski sajam. Prije toga, on bi se trebao sastati i ovdje u zgradi predsjedništva HNS-a. Trebao bi se sastati sa predsjedateljicom Vijeća ministara Borjanom Krišto te sa predsjednikom HDZ-a i HNS-a Draganom Čovićem. Vjerovatno će se razgovarati o aktualnim političkim pitanjima u Bosni i Hercegovini, ali i naravno o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Također dodajemo da je večeras u zgradi predsjedništva, iako i taj sastanak bio najavljen za sutra, boravio je bivši visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Miroslav Lajčak, a sada specijalni predstavnik Europske unije za dijalog Beograda i Prištine, dakle gospodin Miroslav Lajčak, a naravno zaočekivati da će na marginama Mostarskog sajma gospodarstva, kao i svake godine, biti održano više različitih bilateralnih sastanaka. Damire. Gorane, hvala ti na ovom iscrpnom izvješću.
O Mostarskom sajmu gospodarstva bit će riječi i nešto kasnije u Dnevniku. Bosna i Hercegovina je, nakon što je visoki predstavnik Christian Schmidt nametnuo izmjene izbornog zakona, u političkoj krizi. Kako iz nje izaći, bilo je govora na danas održanoj sjednici predsjedništva HDZ-a BiH. Pred BiH političarima, ali i onima iz regije i Europske unije koji će u sklopu Međunarodnog gospodarskog sajma posjetiti Mostar, niz je bilateralnih sastanaka, a ti susreti svakako će poslužiti za dogovore domaćih političara kako prevladati aktualnu političku krizu u Bosni i Hercegovini te nastaviti put ka otvorenim vratima Europske unije, kazao je nakon sjednice predsjedništva i središnjeg odbora HDZ-a BiH predsjednik te stranke Dragan Čović. Evo ja prvi put dajem ispred HDZ-a, jer sam informirao i kolege, da ćemo to uraditi. Čuo sam se s telefonima onaj koji dolaze danas i sutra i sigurno ćemo popiti kavu zajedno. I vjerujem da jedni i druge kolege žele da sjednemo, da rješavamo problema, a ne da držimo stvari onako kako smo već navikli po godinu, dvije dana, da niko ništa ne radi. Čović je kazao kako će inzistirati na izbornom zakonu i zakonu o sudu BiH, a kako je besmisleno razgovarati o zakonima koje je nametnuo visoki predstavnik. Ja sam o tome kazao što mislimo kao politika, ali po pravilima ponašanja, da bi mi pričali o tim zakonima, rješenjima, morate i prvo usvojiti u parlamentarnoj proceduri da bi nekako mijenjali. I ništa tu nije novo u odnosu na neko vrijeme. Da to nije trebalo, to smo kazali. Da je pogrešan trenutak, apsolutno to smo kazali, tako da se ja više time ne bi bavio, davao neku drugu dimenziju tome. Ja vjerujem da nas ima dovoljno i na razini entiteta i na razini Bosne i Hercegovine da je proces i dalje vodimo u jednom pravom smjeru. Čović je izrazio optimizam kada je u pitanju izborna aktivnost i europski put Bosne i Hercegovine, te kazao kako bi samo naivni ljudi propustili priliku za povlačenje novca iz Europske unije koji nije zanemariv. Nama treba funkcionalna parlamentarna aktivnost i u Domu naroda, Zajedničkom domu, i osigurati da vijeće ministara radi. Bez toga, šta smo dobili od Europske unije? Otvorna vrata koja mi sami zatvaramo. Kako ćemo ove godine, recimo, povući novac, a nije uopće zanemariv iz Europske unije, ako nemamo proračuna Bosne i Hercegovine, kako je to neko zamislio? A radi se o skoro milijardu nekakvih novčanih vrijednosti, pa to samo naivni ljudi propustili. Znači, moramo preuzeti jednu odgovornost. Euroatlantski put prioritet je Bosne i Hercegovine i samo mirnim putem možemo riješiti sve probleme koji stoje ispred nas. Mislim da imamo dovoljno mudrosti i snage, a politika koju HDZ predvodi bit će podređena isključivo rješavanju svih pitanja pravnim i mirnim putem u skladu s Ustavom Bosne i Hercegovine, kazao je danas u Mostaru Dragan Čović. I u nastavku Dnevnika govorit ćemo o političkim temama, no prije toga vijest koju smo upravo primili. Jak potres pogodio je područje Hercegovine u 19:29. Sudeći prema karti objavljenoj na IMS-u, epicentar potresa bio je u blizini Mostara. Jačina još nije određena, ali po društvenim mrežama građani pišu kako je potres bio jak i da je trajao kratko. Idemo opet na politiku. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istaknuo je da će Srpska kao odgovor na rezoluciju o Srebrenici pokrenuti postupak samostalnosti. Nikakvi razgovori o prihvatanju takozvane rezolucije o Srebrenici neće postojati. Mirna podjela je jedino rješenje za sve narode u BiH. Središnje izborno povjerenstvo je uzurpiralo nadležnosti koje pripadaju Republici Srpskoj, a izborni zakon Srpske je u skladu s Ustavom, naveo je između ostalog Milorad Dodik. Elita bosanskih muslimana je napravila ozbiljan sebi autogol pokrećući ovu priču oko akta u Ujedinjenim nacijama, Generalnoj skupštini. Razvalila je kompletnu strukturu i djelovanje međunarodnog sektora politike u Bosni i Hercegovini, to više neće postojati. S druge strane, apsolutno nas je primoralo da kao reakcija na tako nešto poduzmemo niz akcija i mjera i one tek počinju. Genocid u Srebrenici se nije desio, a da se desio ne bi bilo potrebe da se stalno iznova nameće ta tema kako bi se ona osigurala kroz zabranu da se o njoj govori. Što govori da je ona lažni narativ koji je namješten. Da, postoje sudovi koji su presudili u Hagu i kvalifikovali te događaje kao genocid, ali to se odnosi na pojedince, a ne na narode i ne na grupe i ne na državu.
Tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas posjetio je sinoć Tihaljinu, rodno mjesto svoga oca. U završnom obraćanju pred izbore za Sabor Republike Hrvatske zahvalio se na potpori biračima izvan Hrvatske, kazavši kako će nastaviti raditi na potpori očuvanja hrvatskog identiteta diljem svijeta i ostvarenju jednakopravnosti sunarodnjaka u Bosni i Hercegovini, ali i najavio još jednu pobjedu HDZ-a na hrvatskim parlamentarnim izborima. Pa ja mogu reći u proteklih 8 godina koliko sam i odgovoran za rad Središnjeg državnog ureda i koliko je vlada Andreja Plenkovića da ta krivulja ide uzlaznom putanjom i ako Bog da, tom putanjom će i nastaviti. A vjerujem da moje mišljenje dijele i Hrvati iz Bosne i Hercegovine, uopće Hrvati izvan Republike Hrvatske. Vjerujem da onim što zajedno radimo, suradnjom koja je primjerena pripadnicima istog naroda, ostavljamo tragove u Bosni i Hercegovini na najbolji mogući način svim onim što je potrebno i mladima i ljudima koji žive na ovom područjima da ostanu tu i ako Bog da, da se jednog dana i vrate oni koji su otišli. Na Bliskom istoku došlo je do eskalacije sukoba. Iran je u subotu navečer po našem vremenu s više stotina dronova i raketa napao Izrael. 99% projektila izraelske snage i njihovi saveznici Sjedinjene Američke Države, Francuska, Velika Britanija su oborili. O tome i mogućem razvoju situacije razgovaram s izraelskom veleposlanicom u Bosni i Hercegovini, njenom ekscelencijom Galit Peleg. Your Excellency, welcome to our program. Thank you very much, and hello everybody, and thank you for having me on your show. Israel fended off Iranian attack on Saturday with the help of your allies in the region and around the world. Will Israel retaliate against Iran or hold back? Look, it's a big dilemma. We have no intention to deteriorate the region for a war, and therefore we are not looking for these disputes and we are not looking for more conflicts in the region. As you know, we are in the middle of a war in Gaza against Hamas terrorists, and it's not our intention to start another front. Unfortunately, we were severely attacked. And lucky enough, like you mentioned, we managed to defend ourselves. I think it's a big dilemma. I think that my government would do its utmost not to deteriorate the situation, as long as Iran gets the message that we're not attacking back, not because we cannot, but it is the wise thing to do. I hope they get a message that it's not good for them to do it again. As far as I understand from my government, we will keep the right to react in the time that we find appropriate. What Israeli public want in this moment? De-escalation or retaliation? Look, in the last 6 months, Israeli civilians are in a state of war. I think the public in Israel is not looking for wars. What we want is to be able to live our lives peacefully with our neighbors and to invest in economy, in education, like a normal country. I don't think the Israeli public is seeking for retaliation. But we do seek for security. And I think the public will vote for anything that will bring them security. We don't want to be living in a situation that, you know, it seems like everything is okay, but in every second you might be hearing the sirens and be forced to run to shelter. We want to have normal life. So we are not looking for wars, that's for sure. World leaders collectively condemned Iran's attack against Israel. USA, France, and Great Britain helped to intercept the projectiles. What Israel expects from the international community at this moment?
I have to say that we appreciate very much the support and for Israel and the condemnation that the international community, most of the international community, conveyed in the last 24 hours. And it is very important that the world stands firmly against aggressiveness of Iran and the threats. And we saw that it's not only empty words, these threats, but actual attacks. And we believe that Israel is not the last front that is being threatened by the Iranians. Israel is only the buffer. So it's very important, this stand, this firm stand of the European Union, of European countries, including your prime minister, that said that she stands with the condemnation of the EU and the Americans, of course. What the world should do now, the international community, what we expect is several things. We saw that the Iranians are not only threatening, but they are actually doing. So we would like to see the international community firmly declares the Islamic Revolutionary Guards the terror organization. We want the international community to expand the sanctions regime on Iran, because we know for sure that their strategic and especially nuclear capabilities must be stopped. And there were over 300 missiles and UAVs launched at Israel, but the same UAVs are being used to attack Ukraine. And Israel is not the last, like I said, it's not the last target. So the whole international community should be aligned and united against this aggression and take practical measures like sanctions, like really preventing their strategic capabilities in order to protect not only Israel, but also Europe. How will the Iranian attack affect your operations in Gaza? Are we closer or further from ending the conflict? Look, since 7th of October, Israel is in a situation that we know that is supported by Iran. We are dealing with the proxies of Iran. Hamas is being supported by Iran. Hezbollah in Lebanon is definitely a proxy of Iran and is being launching rockets and UAVs at Israel, at the north of Israel in the last 6 months. We are trying to contain that conflict in the north because, as I said, we don't want to deteriorate the region for a bigger war. But we know for sure that Iran is behind Hezbollah, is supporting Hamas, supporting the Houthis in Yemen. And we are unfortunately experiencing the results of all this region. We want to finish this war in Gaza. We want the hostages to be back home. We want Hamas to stop the terror activity from Gaza. And it has to do with Iran, but Israel is capable to deal with several fronts. We are not aspiring for this. We want to bring tranquility, stability to the region. We want to go back to our lives, but we cannot forget that we still have over 100 people who are being captured by Hamas terror organization in Gaza. And as long as they are not home, we cannot just go back to our normal life. So Israel will have to deal with all fronts. And we hope that that the front with Iran will not deteriorate. And we really hope that this war in Gaza will come to an end in a way that Israeli citizens will feel that they are secured and safe. And I think that will be for the benefit of the whole region. Your Excellency, thank you for the time you set aside for this conversation. Hvala lepo. Doviđenja.
Poštovani gledatelji, bila je ovo njezina ekscelencija Galit Peleg, veleposlanica Izraela u Bosni i Hercegovini. Ponovo iz Bosne i Hercegovine. Jedan od najgorih zločina nad Hrvatima Zeničko-Dobojske županije dogodio se na današnji dan 15. travnja 1993. kada je četveročlana pratnja brigadira Živka Totića u mjestu Podbrežje okrutno ubijena, a Totić otet i odveden u nepoznatom pravcu. Tada je ubijen i slučajni prolaznik Bošnjak Musliman, kako ne bi bilo svjedoka zločina kojeg su počinili pripadnici Armije Republike BiH. Mnogi tvrde kako se radilo o mudžahedinima. Hoće li i kada taj događaj biti rasvjetljen, nitko ne zna, a zločin je ujedno bio i početak stradanja Hrvata, kojih je tada u Zenici bilo 22.000. Danas ih tamo živi tek oko 1.500. U zeničkom naselju Podbrežje danas je obilježena 31. godišnjica likvidacije 4 pripadnika Vojne policije Hrvatskog vijeća obrane koji su bili u pratnji zapovjednika HVO brigade Zenica, brigadira Živka Totića. Uvijek iznova teško padaju roditeljske suze, a i bratovske nisu blaže. Vidim da od suza ne možete ni jedno, ni drugo, ništa reći. Ništa, ništa. Nemam riječ, ni na što i... Bili su kod nas pripadnici SIPE, uzmali izjave. Bili su prije 5-10 godina, ne znam ja kad više. I to je to. Na tome se sve završilo. Nikad niko nije potegao na većem nivou. Neke stvari se pričaju javno, neke događaje se pričaju javno. Ovaj događaj nikad nije izašao javno. Zločin je do danas neriješen, a jedini svjedok, slučajni prolaznik Musliman, je također likvidiran na licu mjesta. Zločin je bio i uvod u stradanje Hrvata Zenice, a do danas je obavijen velom šutnje i tajne, koja, što se tiče hrvatske strane, zapravo to i nije. Da tako kažem, pobili. Ubili 4 nedužna momka, naše suborce, kolege, pripadnike ondašnje vojne policije HVO-a. Živka Totića su odveli na nama za sad nepoznato mjesto. Mi, nakon nekog vremena Živko je zamijenjen za trojicu pripadnika ovoga odreda El Mudžahid uz posredstvo naravno UNPROFOR-a. Suđenje u Hagu koje je bilo za Kubure Hadžasanovića, gdje su oni pokušali da ovaj događaj svedu na da su ti mudžahedini koji su pripadnici armije da su bili van kontrole armije, da nisu bili pripadnici i da praktično sud sa tim nema ništa. Međutim, to ne pije vodu. Mi znamo koje su oni postrojbe bili pripadnici i koje su bili postrojbe pripadnici već od kolovoza 1993. godine. Znači, ovaj ratni zločin mora se dovesti do kraja. Zbog istine, mi istinu znamo, ali zbog pravde, zbog roditelja, zbog obitelji koji smo svaki, vidite kako je ovdje teško, svake godine smo ovdje i teško je da se suza ne pusti. Prvi zapovjednik Zeničke brigade Hrvatskog vijeća obrane Živko Totić je preminuo 2020. i nije dočekao istinu i pravdu za 15. travnja 1993. Tada u Zenici, treba i to reći, nije bilo ratnih događanja, nije bilo nikakve crte obrane. I to mnogo toga govori. Pred nama je jubilarno 25. izdanje Međunarodnog sajma gospodarstva Mostar, koje će se održati od 16. do 20. travnja. U Mostaru će se ponovno okupiti brojni izlagači iz Bosne i Hercegovine, Republike Hrvatske, koja je zemlja partner, te brojnih zemalja iz okruženja, Europe i svijeta. Mostarski sajam jedan je od pokretača gospodarskog razvoja Mostara i Hercegovine uopće. Osim što stvara čvrste veze između gospodarstvenika s područja regije, ali i šire, sajam iz godine u godinu bilježi veliku posjećenost.
Mostarski sajam je podigao jednu ljestvicu, a to ta ljestvica, kao što kaže gospodin Šantić, a prepoznali smo da naši izlagači žele učestvovati na Mostarskom sajmu ne samo kao izlagači, nego i kroz taj konferencijski dio. Zemlja partner je Hrvatska baš kao i 2017. godine, a Hrvatska je važan strateški partner Bosni i Hercegovini, a to pokazuju i brojke. 4 milijarde vanjsko-trgovinske razmjene i u 2023. godini je jako dobra trgovinska razmjena. Ona nije toliko narasla u obimu koliko je rezultat nekih inflatornih kretanja. I Hrvatska je jedan od glavnih trgovinskih partnera Bosne i Hercegovine, dok je Bosna i Hercegovina među najznačajnijim partnerima Republici Hrvatskoj. Sajam će otvoriti predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković, a Mostar će kroz 5 dana postati centar regije za 800 izlagača iz 30 zemalja svijeta. Izaslanstvo Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, koje je predvodio premijer Federacije BiH Nermin Nikšić i federalni ministar energije, rudarstva i industrije Vedran Lakić, posjetila je danas rudnik mrkog uglja Kreka. Nikšić je zadovoljan radom tog rudnika. Jedna posjeta kritičnoj, neuralgičnoj tački koja se desila ovdje u rudniku Kreka koji je, to moram reći, najbolje odgovorio na pružnu ruku Vlade Federacije Bosne i Hercegovine, rudniku gdje rudari zaista daju sve od sebe, kopaju i povećavaju proizvodnju. I to je nešto što mora biti naše ključno opredjeljenje kako bi došli u situaciju da Federacija ponovo ima stabilan elektroenergetski sektor, kako bi se Federacija zadržala svoj energetski suverenitet i kako od izvoznika električne energije ne bi postali uvoznici. Uoči današnje sjednice Gradskog vijeća grada Mostara, na kojoj se raspravljalo o utjecaju solarnih postrojenja na životnu sredinu, održan je prosvjed mještana 7 prigradskih područja koji uz svoje domove solare ne žele. Traže brisanje planiranih elektroenergetskih postrojenja iz prostornog plana grada. Kažu da im je prostorni plan nametnut, gradska uprava demantira njihove navode. Premda nisu bili na sjednici gradskog vijeća, iako su ranije tražili sudjelovanje, omogućeno im je da pismeno dostave svoje prijedloge rješenja ovoga problema, zbog kojeg mještani mjesecima negoduju, prvo peticijom, a onda i prosvjedima. Mi tražimo, znači, iz naselja Međineg, mještani tražimo da se ovim novim dopunama, izmjenama prostornog plana maknu sva postrojenja koja se nalaze iznad našeg naselja, znači iznad naselja Međine, mjesna zajednica Polog. Imamo jasnu studiju na koju se i grad poziva, znači u kojoj jasno piše na stranici 72, navedeni teren se izbacuje iz studije zbog konfiguracije terena, znači zbog nagetosti prema naselju. Predstavnici neformalne grupe građana su kazali kako im je prostorni plan nametnut. Što znači nametnut? Znači bez suglasnosti lokalne zajednice, bez stručne analize, znači bez ikakve studije koja je prethodila takvom planu, znači to su izmjene i dopune iz 2022. godine za elektroenergetske objekte. Znači jednom odlukom su, gdje je studija rekla na brdima da mogu se graditi vjetroelektrane, oni su samo jednom odlukom, ponavljam, bez studije i analize ikakve dozvolili da se grade solarna postrojenja. S druge pak strane, gradonačelnik Mario Kordić podsjeća kako su izmjene i dopune prostornog plana donesene 2022. godine sukladno sa svim zakonima. Izmjene i dopune plana, prostornog plana grada Mostara radi Zavod prostornog planiranja grada Mostara. Sreća je da imamo takav jedan zavod u kojem 14 ljudi radi koji su baš struka, znači ljudi koji donose prostorne planove i zajedno sukladno metodologiji izmjena i dopuna prostornog plana je učinjene su one izmjene koje su rađene 2022. godine. I bilo kakva sumnja da je bilo šta donoseno mimo zakona ili bilo na nekakav drugačiji način, jednostavno ne stoje.
Unatoč izjavama da nema komunikacije na relaciji mještani i gradska uprava, gradonačelnik ne misli tako. Ističe kako se svi problemi koje imaju stanovnici naselja gdje se grade solarne elektrane rješavaju u najbržem mogućem roku. Međutim, pojavljuje se par udruga koje nekako stalno narativ guraju da tobože je nešto mimo zakona rađeno i ostalo. Bojim se da se ovdje isto tako radi o nekim ljudima koji možda imaju nekakve drugačije interese. Pritom ne želim spekulirati zašto to misli, jer komunikacija sa lokalnom zajednicom je vrlo aktivna i vrlo ozbiljna. Ljudi s tih sela, gdje, odnosno naselja gdje se rade solarne elektrane, dolaze svakodnevno, razgovaraju s nama, rješavamo pojedine probleme ako ih imamo. Tematska sjednica o analizi utjecaja solarnih postrojenja na životnu sredinu okončana je usvajanjem tri zaključka. Oni se tiču definiranja kriterija za planiranje solarnih elektrana, izradu studije koja će na principima struke analizirati utjecaj fotonaponskih elektrana na životnu sredinu i stanovništvo, te odluku o definiranju posebne naknade koja će se ubirati po osnovu korištenja solarnih fotonaponskih elektrana. Europsko nogometno prvenstvo sve je bliže, prava prijenosa utakmica ima BHRT koji će ovaj sportski spektakl prenositi u suradnji s BH Telekomom. Tim povodom javni je servis održao konferenciju za medije. Na nogometnom euru sudjelovat će 24 reprezentacije podijeljene u 6 skupina. Kao i svjetsko nogometno prvenstvo, Katar Radio Televizija Bosne i Hercegovine u suradnji s BH Telekomom građanima Bosne i Hercegovine donosi 51 utakmicu. Pokazalo se da je to zaista jedna odlična sinergija. Ovo nam nije prvi projekat ovakve vrste. Dakle, godinama sarađujemo vrlo uspješno na svim velikim sportskim događajima. Uz olimpijadu u Parizu, Evropsko prvenstvo u nogometu je najveći sportski događaj ove godine, dakle događaj koji će imati najveću globalnu gledanost u cijelom svijetu, bez obzira što se radi o Evropskom nogometnom prvenstvu. Utakmice će se igrati u tri termina, u 15, 18 i 21 sat. Uz koju će biti specijalna emisija, dodaje urednica Medina Šehić. Dobre, kvalitetne goste, stručne komentare, videografike, statistike, rubrike itd. Tako da vjerujem da nas čeka mjesec dana istinskog spektakla, kvalitetnih, dobrih prijenosa, utakmica. Veliko finale igra se 15. srpnja u Berlinu, a naslov brani reprezentacija Italije. Još jednom o potresu koji je pogodio Hercegovinu neposredno pred početak našeg dnevnika u 19 sati 29 minuta. Prema podacima Seizmološkog zavoda Srbije, epicentar potresa bio je u selu Biograci kod Širokog Brijega. Po prvim informacijama bio je jačine 2,9 stupnjeva prema Richteru. Potres je, kako navode građani po društvenim mrežama, osjetio diljem Hercegovine, a ističu kako se čula snažna tutnjava. Toliko u dnevniku za večeras. Hvala na pozornosti i doviđenja.